kod nas već 2 ljeta bila za redom i držala radionice šivanja i pletenja. Jesam, imala sam priliku prošlo i ovo ljeto sudjelovati na radionicama gdje su klinci tkali, šivali i radili smo instalacije u parku. A sad si došla zato što i sama znaš šivati radove i time se baviš umjetnički. Sad sam došla tako je pokazati da i ja zapravo znam šivat i izložila sam seriju radova koju sam radila sa svojom obitelji, točnije sa bakom, mamom i tetom. A šta ste radile? Bavili smo se znači nekom našom tradicijom ručnog rada. To znači da smo nekako htjeli obilježiti našu obiteljsku povijest i ja sam onda izvukla neke predmete za koje smatram da pričaju našu priču. Pa onda u mojim radovima možemo vidjeti ilustrirane šivane mašine koje su zapravo rađene po pravima, koje mama, baka i teta koriste i radili smo još neke različite predmete koji baš ističu ručni rad jer mi je cilj bio pokazati da i ručni rad je umjetnost. A ti koristiš te jastuke kada nisu izložene? Pa trenutno su bili spremljeni samo za izložbe pa ćemo vidjeti, možda budu sad ukrasi u stanu. Nekakva povijest koju imaš vezano za ručni rad u svojoj obitelji, to je razlog zašto se i izložba zove Arhiva sjećanja? Pa upravo tako, jer ti svi radovi koje sam već spomenula zapravo baš pričaju neku našu povijest i ja sam zapravo kroz njih istraživala kako je uopće došao ručni rad u moju obitelj i zapravo zašto je on postao moj glavni medij kojim se koristim. Ivina izložba Arhiva sjećanja izložena je od 18.9. do 14.10. u galeriji Udruge Arte Oratorij.